Poštovani gledatelji, dobar dan. Dobar dan. Trenuci nas dijele do koncertnog spektakla kakav Hrvatska nije vidjela duže od četvrt stoljeća. 70.000 obožavatelja na zagrebačkom hipodromu večeras zabavlja engleska zvijezda Ed Sheeran prije nego što onamo odemo i uživo. Evo kako su danas izgledale pripreme. Dio Zagreba bio je blokiran za promet, a nakon nedavno spriječenog terorističkog napada u Beču, sigurnosne službe u punoj pripravnosti. Hipodrom pod opsadom. Rijeke obožavatelja Eda Sheerana broje trenutke dok ne čuju ove taktove. Oni najuporniji stigli su još jutros u 6 sati. Nema veze ni što im je ovo 27. koncert mladog Engleza. Some shows are different, so sometimes if you come at like 8 or 9 o'clock you can be 100th in the queue. So if you want to be at the front you have to be early. But granted today we probably didn't need to come as early, but we don't, no one knows. Yeah, but you would like to stay in the front. Is it more special like that? Yeah. Za dugo čekanje, dobro su se i opremili. Voda, griskalice, kišobrane, kafe, češalj, hrana, ledenjare. A hoće vam biti da naporno toliko čekati, onda još koncert odraditi? Pa, ma, vjerujemo da neće. Sad još nas nervoza drži, a kad tamo dođemo će biti uzbuđenje, pa mislim da će nam to dati energiju. Jedan je ovo od najvećih koncerata održanih u Hrvatskoj. Očekuje se da će u Isti glas pjevati 68.000 ljudi. Zato se u Zagrebu ovih dana traži krevet više. Vidjela se povećana potražnja u ova zadnja 2-3 dana, gdje smo i zadnje te jedinice rasprodali i kako čujem i vidim u Zagrebu, nema apsolutno ništa slobodno. Na koliko dana su otprilike došli ovi posjetitelji? Samo na 2-3 dana i onda odlaze. Zato je u krugu hipodroma na snazi posebna regulacija prometa. Ovako je to izgledalo danas. U stanju pripravnosti su sve službe, sve su obišli i policijski psi, spremni su i vatrogasci. Sve prolazi u sjeni otkazivanja koncerta Taylor Swift u Beču. Što očekujete od koncerta? Da bude lijepo. Da, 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 dobra muzika, atmosfera i to. Valjda ne bude teroristički. Zato nema straha, uvjerava stručnjak, jer briga za sigurnost traje već tjednima. Prikupljaju se i obavijesti i sigurno su tu, dakle, tajne službe koje osluškuju i gledaju sve ono što bi moglo imati nekakvu povezanost. Dakle, jedan cijeli sigurnosni koncept koji se ne odnosi samo i isključivo na ovaj koncept. Od kojeg posjetitelji ipak najviše očekuju dobru zabavu. Nešto najbolje što smo doživjeli, stvarno, jako se veselimo. Spektakl, samo to. Jedno čekamo i kad smo kupili karte, cijelu godinu smo čekali i stvarno smo presretni. Mogu reći svoje djeci, ja sam bila na najvišem koncertu. Jedno. Sve to na ovoj pozornici kako Zagrepčani rijetko imaju priliku vidjeti. Još sat vremena je ostalo do nastupa Eda Sheerana.